Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: Allah će na kijametskom danu izdvojiti jednog čovjeka i dovesti pred mizan. Pred njim će biti otvoreno 99 sidžila. Svaki sidžil će biti koliko pogled dopire, a u svima će biti nabrojani i zapisani svi njegovi grijesi i pogreške. Ti sidžili će biti stavljeni na jedan tas vage, a onda će biti donesena kartica ne veća od otiska prsta na kojoj će biti napisano: svjedočim, vjerujem i potvrđujem da nema Boga osim Allaha i svjedočim, vjerujem i potvrđujem da je Muhammed njegov rob i poslanik. Kartica će biti stavljena na drugi tas vage pa će pretegnuti. Znajmo da je život kratak, a da je kajanje dugoročno. Stoga što češće izgovarajmo La ilaha illallah. Hasan Basri je rekao: La ilaha illallah je ulaznica za džennet. Bilježi se da je Hasan Basri za ajet zar nagrada za dobro učinjeno djelo može biti nešto drugo od dobro rekao: da li nagrada onome ko kaže La ilaha illallah može biti ikakva druga osim džennet? Od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem se bilježi da je rekao: podsjećajte svoje bližnje koji su na samrti na izgovaranje La ilaha illallah, jer ta rečenica ruši grijehe u cijelosti. Prisutni upitaše: Allahov poslaniče, a ako je neko izgovara za života, on reče: onda je još djelotvornija. Za 3 djela nema nikakve zapreke do Allaha: za svjedočenje da nema Boga osim Allaha, za dovu onoga koji je ubijeđen da će mu dova biti primljena, za dovu roditelja za svoje dijete i za kletvu onoga kome je nepravda učinjena protiv onog komu je nepravdu nanio. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: čije zadnje riječi na dunjaluku budu La ilaha illallah, ući će u džennet. La ilaha illallah je ključ dženneta, ali ključ mora imati i zupce kako bi mogao otključati bravu. Ti zupci na ključu jesu jezik koji Allaha spominje i koji je čist od grijeha i ogovaranja, srce koje je skrušeno i čisto od zavisti i varanja, stomak koji je čist i oslobođen od harama i sumnjivih stvari i udovi koji su čisti od grijeha.